Koronavirus ušao je, nažalost, i u bolnički sustav. Kao što je poznato, među zaraženima je 8 liječnika. Kako je zapravo u tom našem bolničkom sustavu ovih dana, doznaćemo u nastavku. Moj gost je predsjednik Hrvatske komore medicinskih sestara, Mario Gazić. Dobrodošli. Dobar dan. Medicinske sestre i tehničari su ona prva linija obrane, možemo tako reći, dakle, u bolničkog sustava, ali naravno i pacijenata. Kakva je situacija ovih dana? Kakvi su radni uvjeti? Tako je, u pravu ste. Medicinske sestre su prva crta obrane zdravstvenog sustava i najizloženiji su u pravilu i u najvećem riziku za bilo kakvo oboljenje ili zarazu. U pacijentu, u njihovom kontaktu s pacijentima, medicinske sestre su 95% vremena u kontaktu s pacijentima, tako da sami kontakt je sveden na kontakt medicinska sestra-pacijent i mislim da je tu najveća opasnost ukoliko se proširi, znači, infekcija na zdravstveno osoblje i pogotovo na medicinske sestre. Evo, saznali smo da je 8 liječnika zaraženo. Imate li podatke, imali zaraženih medicinskih sestara? Za sada, po našim podacima koje imamo, nijedna medicinska sestra nije zaražena, tako da smo na neki način i ponosni na naše medicinske sestre koje u svom svakodnevnom radu pridržavaju se svih higijensko-epidemioloških mjera, normalno u svom svakodnevnom poslu, a isto tako nadamo se da i imaju dovoljno zaštitne opreme da bi mogli svakodnevno u svom poslu pružiti najbolju skrb bolesniku. Kako komentirate ovo što se dogodilo na Rebru, dakle da su liječnici išli za vikende na skijanje u Austriju, a nisu o tome poslije izvijestili šefove u bolnici, te su na kraju zaraženi oni, a i 140 radnika KBC-a Zagreb je sada u izolaciji? To je ono najgore što se može dogoditi zdravstvenom sustavu, je da infekcija uđe među djelatnike zdravstvene. O detaljima stvarno nisam skroz upoznat, tako da bilo je pitanje vremena kada će ući koronavirus u zdravstveni sustav. Mislim da su mjere koje su poduzete bile pravovremene, da su ljudi izolirani i njihovi kontakti u zdravstvenom sustavu. Tako da mislim da reperkusije neće biti toliko velike, za razliku od Italije koja je na neki način zatvorila oči i dozvolila da se virus širi kroz zdravstveni sustav i odmah tako je izbacila iz tog radnog procesa masu i masu zdravstvenih djelatnika. No, čovjek bi očekivao upravo od liječnika da pokažu veći stupanj odgovornosti jer su svjesni kako se zaraza širi, a ne da dolaze na posao. Naravno, u tom trenutku oni nisu znali da su zaraženi, ali su znali da su bili izloženi riziku. Ja vjerujem da će oni ponaosob snositi odgovornost prema svojim poslodavcima i prema vjerojatno regulacijskom tijelu njihovoj liječničkoj komori. Opet vam govorim, ne braneći nikoga i isto ne okrivljujući nikoga u smislu da ako nisu znali, to ih i ne opravdava jer su zdravstveni djelatnici, moraju se pridržavati svih mjera. Ja sam uvjeren da medicinske sestre u svom svakodnevnom životu ne žele prenijeti virus u zdravstveni sustav, a isto tako ne žele ni virus donijeti doma. Tako da se pridržavaju svih mjera i sve onog što su se cijeli život educirali i učile u svom školovanju. Sad kad je epidemija proglašena, dakle, potpunosti je mobiliziran zdravstveni sustav, što to u praksi znači? Kako se radi? Govorilo se da će se raditi 14 dana, pa 14 dana biti slobodan. Tako je, to su neke mjere koje će možda u budućnosti se poduzeti. Za sad je mobiliziran zdravstveni sustav, kako liječnici, tako i medicinske sestre, u smislu da budu na raspolaganju zdravstvenim ustanovama. Ako dođe do nekog izvanrednog stanja, vjerojatno će se možda ići i u tome smjeru da se radi u nekim možda u smjenama, to jest u komadima od 14 dana, tako da bi uvijek imali odmorne zdravstvene djelatnike od doma koji nisu zaraženi ili koji nisu u riziku od zaraze. Isto tako treba napomenuti da na neki način ja sam osobno i optimist što se tiče koronavirusa. To je opasan virus. Cijeli svijet je to već dokazao. Naša sreća je što imamo dosta disperzirane zdravstvene ustanove. Imamo dosta ulaznih točaka, znači gdje možemo zaustaviti ulaz takvih bolesnika u bolnice, u zdravstveni sustav, a isto tako možemo i pružiti njima adekvatnu pomoć na vrijeme. U praksi, evo vidimo, širi se i broj tih centara i za testiranje, kao što se i širi zaraza po Hrvatskoj, pa evo danas imamo i prvi slučaj u Zadru. Koliko je spreman zdravstveni sustav? Evo, spomenuli ste da imamo disperziran, dakle, sustav, imamo bolnice u svakoj županiji. Je li to u ovakvoj situaciji kad je kriza, kad je epidemija, prednost? Moje osobno mišljenje je da je.
Sve zemlje zapadne su razmišljale više u kapitalističkom smislu da je bitno uštedjeti, bitno je napraviti neke velike centre. Hvala Bogu, mi imamo i velike centre, ali mislim da će u ovom trenutku do najvećeg izražaja doći sve te male bolnice koje su se organizirale u trijaži bolesnika, u prijemu, u ranom prepoznavanju svih simptoma od bolnica, možete reći, manjih bolnica, manjeg tipa kao što su Pakrac, Koprivnica, Bjelovar, sve ostale bolnice, Nova Gradiška, koje imaju svoje ta neka ulazna mjesta za sve bolesnike koji imaju simptome i da ih na vrijeme mogu odvojiti od zdravog stanovništva. Koji su problemi s kojima se sad u zdravstvenom sustavu najviše suočavate? Najviše se suočavamo, znači, sa nekim strahom da će doći do nedostatka zaštitne opreme, što se dogodilo i u Kini i u Italiji, ali evo, prema informacijama koje smo dobili i od ministra, za sada dovoljno opreme imamo, naručujemo, znači, dodatnu opremu jer se smanjio pritisak, znači, i u Kini i na neke druge dijelove svijeta, tako da za sada informacije su da ćemo imati dovoljno radnog materijala, zaštitne opreme, ako se nastavi u ovim tijeku. Normalno, nikad ne možemo prognozirati da može eskalirati u par dana, ali za sad je zdravstveni sustav spreman. Kad spominjete tu zaštitnu opremu, dosta su poskupjele. Dakle, i maske i rukavice. Vlada je donijela uredbu da se sve mora vratiti, sve cijene da se moraju vratiti na razinu 30. siječnja, no pridržavaju li se trgovci toga? Nažalost, ne svi. Evo, imali smo upita par kolegica koje imaju zdravstvenu njegu u kući, koji su izloženi isto tako samom virusu, a isto tako mogu postati vektori, širitelji virusa, gdje im je potrebna iznimno ta zaštitna oprema, gdje su slali upite određenim tvrtkama, gdje su za cijenu od 100 maski je cijena bila 1200 kuna. Mi smo taj podatak, danas sam ja taj podatak iznio i na saborskom odboru za zdravstvo. Znači 12 kuna jedna maska. 12 kuna je jedna obična kiruška maska. Koja inače 20 lipa. Lipa, tako je. Tako je ponuda I kažete ponuda od prije dva dana? Od 16. Trećeg, tako je. Mi ćemo tu ponudu koju smo dobili, znači tu jednu na neki način prijavu kolegice proslijediti državnom inspektoratu na dalje djelovanje. Da, strašno je kad neki u vrijeme ovakve krize misle samo na zaradu, a svi pozivaju na solidarnost. Vlada li solidarnost među medicinskim sestrama? Vlada. Vlada solidarnost. Možemo reći da smo svi u istom problemu. Svi smo u istoj situaciji. Znači, su situaciji koja je iznimno opasna, rizična, koja može eskalirati. Sestre su na neki način spremne što se tiče i svoje edukacije, i svog znanja, i svoje sposobnosti da se nose sa tim virusom. Mogu vam samo dati podatak da začetnica sestrinstva Florence Nightingale je u Krimskom ratu smanjila smrtnost za negdje 80%, samo što je provela higijenske mjere među vojskom. Isto tako, situacija je u to vrijeme bila iznimno teška, ne kao što je i danas. I ona je pokazala da medicinske sestre puno, puno znače u takvim situacijama. Koliki je problem nedostatak medicinskih sestara i općenito zdravstvenih radnika? Znamo da je to problem s kojim se već nekoliko godina suočava Hrvatska. Mnogi su otišli u zapadne zemlje. Sad, kad je potrebna mobilizacija cijelog sustava, koliko se to osjeti? Osjeti se jako puno inače u svakodnevnom radu medicinskih sestara. Neke procjene su bile prije i do 12.000. Mi smo počeli raditi naše analize i zajedno u suradnji sa Ministarstvom zdravstva smo počeli raditi stvarne analize o potrebama medicinskih sestara. Ono što nas žalosti da nismo uspjeli dovršiti te analize do kraja, prema nekim našim procjenama najmanja brojka je 2.500 sestara što je nedostalo u sustavu, iako nismo do kraja definirali te brojke. Medicinske sestre su uvijek radile za dvije. Jedna je radila uvijek za dvije. I tako da, nažalost, i u ovoj situaciji će one potegnuti najveći dio posla. Ja mislim da ćemo izaći pobjednici na kraju, a onda ćemo poslije razgovarati sa državnom administracijom, sa javnosti o tome koliko su važne medicinske sestre u Republici Hrvatskoj. Hvala najljepša na gostovanju. Nadam se da će biti dovoljno i medicinskih sestara i razumijevanja za njihove potrebe, jer vidimo u ovakvim situacijama koliko je to bitno. Hvala lijepo. Poštovani gledatelji, ostanite uz Newsroom. U nastavku se bavimo i školom na daljinu od ponedjeljka u Istri, a od danas praktično u cijeloj Hrvatskoj uz neke probleme. O tome Ana Tuškan iz Sindikata učitelja i Maro Alavanja, savjetnik ministrice obrazovanja. No sad kratak predah za reklame. We'll be right back.